Gore, hoćemo li odmah preći na pitanje ili želite da nešto kratko kažem prvo? Pa dakle, evo, mogu reći da smo pripremili sukladno i najavama onaj paket od 65 zakona koji bi danas trebali ići biti na sjednici vlade, dakle, utvrđeni i upućeni u saborsku proceduru dalje. Nakon toga, dakle, do kraja godine bit će izmjene još nekakvih 20 zakona koji će biti u redovitoj proceduri. I to je, dakle, u kontekstu nekakvih aktivnosti vlade, pokazuje jedan jasan smjer i spremnost zapravo za sve procese koji slijede. Vi svi znate da je, dakle, od sjednice na kojoj je prihvaćena de facto odluka i utvrđen fiksni tečaj konverzije i utvrđeni svi oni datumi, počela mogućnost, dakle, slobodna dvojnog iskazivanja cijena od 5. rujna, dakle, uskoro počinje i obveza tako dvojnog iskazivanja cijena. Te cijene moraju biti istaknute na laku, uočljiv, vidljiv, jasan, transparentan način i dakle, to dvojno iskazivanje cijena će trajati do kraja 2023. godine. Od početka godine pa do 14. siječnja počinje i razdoblje dvojnog optjecaja, što znači da će građani moći plaćati u kunama, a da će im, dakle, iznos biti vraćan, onaj ostatak u eurima. I mislim da je to, evo, ukratko to u pogledu uvođenja eura. Mislim da sve ove rokove i ostalo znate, mislim da stvarno nema potrebe ponavljati. Evo, otvorim se sad za pitanje, s obzirom da imamo gore sjednicu, pa vjerujem da vas više toga zanima. Izvolite. Ministre, jeste li izračunali možda kolika će vaša plaća biti u eurima? Nisam, moram priznati, računao, ne. Niste. Otprilike. Što? Mislim da je moja plaća, mislim, ti su podaci javno dostupni, mislim da oko nekakvih 18.500 kuna, podijeljeno sa 7.53450, tako da, evo, možete to izračunati sami. Pa ne znam, 2000 i nešto evra, 2300, tako, evo. S druge strane, ono od čega svi strahuju, pa u krajnjoj liniji i potrošači, hoće li doći do tog nekakvog, da tako kažem, sraza cijena kad se prebace u eure i inflacije koja ozbiljno drma zemlju? Što mislite po tom pitanju poduzeti kako u krajnjoj liniji potrošač ne bi platio cijenu? Jasno. Pa mi smo sad u jednoj nezahvalnoj poziciji komunikacijski. I tu ja cijelo vrijeme, dakle, molim i vas novinare, pa vas molim i ovaj puta da to dodatno tumačite i pomognete nam u tome. Mi smo, dakle, uvodimo euro u jednoj situaciji općeg porasta cijena, dakle, opće inflacije, i sada sve one najave, dakle, pojedinaca, udruga, interesnih skupina koje su se protivile uvođenju eura, isticale nekakav porast cijena, dakle, inflaciju kao jedan argument koji bi bio protiv uvođenja eura, se doista ostvaruje, međutim, nije uzrokovan uvođenjem eura. Dakle, sve analize koje su do sada provođene i u drugim zemljama, nekakav efekt uvođenja eura na inflaciju je bio 0,2 do 0,4%, što je beznačajno, kratkoročno, kratkotrajno i ne bi trebalo utjecati ni na koji način na opći porast razine cijena. Međutim, sad smo suočeni sa inflacijom koja je doista globalna. Dakle, imate baltičke zemlje gdje je inflacija već prešla 20%, vrlo je značajna. Naravno, uzrokovana je krizom koja je isto tako globalna, dakle, ona je vanjska, ona nije nekakva naša interna kriza, i u tom kontekstu je bitno istaknuti da taj porast cijena, dakle, ta inflacija koju upravo svjedočimo, ni na koji način nije rezultat uvođenja eura, nego određenih drugih procesa koji jednostavno nisu, dakle, pod našom kontrolom. Dobro, ali u budućnosti što ako se dogodi još dodatan porast cijena? Sve ove mjere kad uvedemo euro. Jasno. Sve ove mjere koje smo... Što misli vlada konkretno poduzeti? Dakle, sve mjere koje smo i najavili i obveza praktički i dvojnog iskazivanja cijena i pravila koja su propisana praktički zakonom o uvođenju eura u pogledu zaokruživanja, vrlo jasno i detaljno propisuju koji tečaj se isključivo smije primjenjivati, na koji način, dakle, to je onaj fiksni tečaj konverzije od 7,53450. Isto tako su istaknuta točno i pravila i načini zaokruživanja. Dakle, tek ona treća decimala, ako je preko 5, onda se zaokružuje druga decimala na višu decimalu. Dakle, sve je točno i jasno propisano. Međutim, živimo u jednom tržišnom gospodarstvu i naravno da ne možemo ni na koji način ograničavati nekome cijene proizvoda i omogućavati, odnosno uskraćivati zapravo mogućnost da slobodno formira de facto cijene. Međutim, činjenica je da u kontekstu konverzije same, kao što sam već i napomenuo, se koristi fiksni tečaj konverzije da cijene budu lako uočljive, ispisane na jasan i transparentan način, jako lako uočljiv, da budu navedene na tim artiklima i cijene u kunama i cijene u eurima i fiksni tečaj konverzije, i postojat će zapravo institucije, dakle, i one udruge potrošača, i to smo najavili, koje će to, taj cijeli proces kontrolirati. Postoji mogućnost da i udruge potrošača
i druge zainteresirane strane prate tu situaciju, prijavljuju, postoji mogućnost pristupanja etičkom kodeksu, to će također biti jedna garancija subjektima poslovnim koji pristupe etičkom kodeksu, odnosno garancija potrošačima, dakle njihovim klijentima, da su institucije, odnosno poslovni subjekti kod kojih oni kupuju određene proizvode, pošteno ušle u taj proces i da ne pokušavaju, kako ste već rekli, loviti u mutnom. Evo još samo jedno pitanje, imate li kakvu informaciju sad s terena, poštuje li se to, te dvojne cijene? Za sada se poštuje, dakle, za sada nismo imali nikakvih primjedbi, barem što se tiče ministarstva financija, da li su druge institucije, državni inspektorati, to moram priznati da ne znam, evo, te informacije, ali u ministarstvu financija mi nitko još nije rekao da postoje određeni problemi u tom smislu. Ministre, Vlada je zajednički s vašim ministarstvom ograničila cijene goriva, međutim vidjeli smo primjer u Orebiću gdje je jedina privatna benzinska postaja svojevoljno podigla cijene i prekršila vladino ograničenje. Kako je to moguće i zašto to nije inspektorat otkrio? Moram priznati da nisam upoznat sa konkretnim slučajem, dakle postoje ta ograničenja, ako ih je neko prekršio, postoje institucije koje trebaju provjeriti o čemu se radi i u skladu sa svojim mogućnostima obaviti sve radnje koje su im na raspolaganju. Dakle, u svakom slučaju, ako me pitate kao građanina, ako je do toga doista došlo, smatram da to nije dobro, da nije pošteno i da bi trebalo poduzeti, dakle, sve radnje koje su nam na raspolaganju da do takve situacije u buduće ne dolazi i da se u ovom konkretnom slučaju, ako je on točan, to ispravi. Prema svjedočanstvu kupca, on je rekao da je pokušao to prijaviti inspektoratu, ali su mu rekli da zove točno, a učini mi se u dvosatnom terminu jednom tjedno, četvrtkom između, ne znam, sad okvirno govorim, između 12 i 14. Da. Kako je moguće da inspektorat nije dostupan više korisnicima? Moram priznati da ne znam, nisam znao ni da je dostupan između 12 i 14. I evo, ja bih vas isto tako ponovno zamolio da pitanja praktički koja su povezana uz određene resore konkretno postavljate institucijama koje su za to nadležne. Mi smo svi jako puno zaposleni, dakle imamo značajne izazove i probleme koji su pred nama i danonoćno razmišljamo isključivo o njima, svako naravno u svome resoru. Imamo naravno i neke međuresorne koordinacije i sastanke i nismo u mogućnosti pratiti baš sve segmente. Tako da mislim da je i zbog potpunog i pravodobnog i dakle iscrpnog i transparentnog informiranja javnosti dobro da uputite pitanja po resorima, dakle kome su ona namijenjena i da vam ta osoba jedna odgovori na to pitanje, a ne da imate nekakve komentare i pitanja i osvrte određenih ljudi koji se možda određenim segmentima u potpunosti i ne bave. Imali smo, ne znam da li će to biti vaše pitanje, ali mogu vam i to kratko reći, sličnu situaciju prije nekoliko dana sa poreznom upravom, gdje se najavio onaj nekakva hajka na naše gastarbajtere i tako dalje. Ja moram priznati da sam bio, neću reći šokiran, ali mi je to bilo jedno jako veliko iznenađenje. Pitao sam u poreznoj upravi što se događa, nije mi bilo jasno kako je mogla početi nekakva hajka, da ja za to ne znam. Pa mi je rečeno da zapravo to nije istina. Dakle, ne postoji nikakva hajka, nego je to jedan proces koji je kontinuiran u skladu sa načelom, dakle, oporezivanja svjetskog dohotka. Postoji određena razmjena informacije između tijela poreznih u državama članicama Europske unije, ali i općenito. I na temelju tih podataka, dakle, svatko u svom segmentu postupa prema svojim nadležnostima. Dakle, nema nikakvog govora o haraču na gastarbajtere, proganjanju ljudi ili bilo što drugo. Porezna uprava, Ministarstvo financija neće nikome sigurno zavlačiti ruku u džep, niti će terati nekoga izvan Hrvatske. Ali, dakle, postoje određeni mehanizmi i instrumenti koji se provode kontinuirano i to na taj način treba promatrati. Dakle, pitanja sva koja imate u tom kontekstu, da ja sad ne idem u nekakve tehničke sfere, mislim da to nije ni prigodno da sad ministar financija tumači pojedine slučajeve, ne znam, pomoraca, pa nekoga ko ima obitelj ovdje, a živi u Njemačkoj, ili nekoga ko ima kuću ovdje, a obitelj živi u Njemačkoj, to su pojedinačni slučajevi i to vam sve porezna uprava može detaljno objasniti, ali u svakom slučaju, dakle, nema straha i nikakav harač i nikakav dodatan namet ili bilo što drugo, niti nekakva hajka nije najavljena i naši građani mogu, dakle, mirno živjeti, dakle, ništa se spektakularno nije novo dogodilo. Zašto je taj članak izašao u novinama, čime je on bio motiviran, doista ne znam. Onda je jedno pitanje direktno iz vašeg resora. Dakle, sindikati već dobrano najavljuju čak i štrajkove i traže povećanje plaća na jesen. U isto vrijeme inflacija buja, svi znamo ako se povećaju plaće da će se povećati kupovna moć, samim time inflacija će rasti i dalje. Dakle, jeste u nezahvalnoj situaciji, a mi još uvijek nemamo nikakvu informaciju o tome kakve mjere vlada sprema. Na koliko smo blizu tih mjera, kad ćemo ih dobiti i u kom smjeru će one ići, jer već vidimo da susjedne zemlje poprilično konkretno rade na mjerama sprječavanja inflacije i zbog visokih cijena energenata. Jasno.
hvala vam, meni je drago što ste vi svjesni te situacije. Ja sam upravo to isticao od početka, dakle od prošlog mjeseca i najavljivao slične scenarije i upravo najavljivao isto tako i pomoć određenim ugroženim skupinama ljudi i taj nekakav paket je formiran, naravno u skladu sa fiskalnim prostorom koji nam je na raspolaganju. Volio bih isto tako da znate da u medijima sam vidio tu informaciju da se spominje nekakav kao višak poreznih prihoda, višak prihoda koji će se negdje preusmjeravati. Taj navodni višak je vrlo ograničen. Dakle, da ne bi tu u javnom prostoru postojala nekakva informacija u smislu nekakvih velikih novaca, koje sad je samo pitanje tko će ih na kraju dobiti. Mi ćemo, naravno, u skladu sa situacijom adekvatno reagirati. Nekakvo strpljenje u tom kontekstu ne bih tumačio kao nešto što je loše, nego kao nešto što je dobro, jer vidite da se zapravo iz dana u dan suočavamo sa novim problemima, od, ne znam, plinare, vodovoda i tako dalje, dakle sad i ostalih institucija javnih. To su nekakve teme o kojima smo mi također raspravljali. Imamo spremna određena rješenja, međutim činjenica je da, to sam također najavio, nekakav prostor koji je eventualno na raspolaganju nećemo ispucati sigurno odjednom, jer postoje i brojni izazovi s kojima možemo biti suočeni u budućnosti i ne možemo sve odmah ispucati. Isto tako što se tiče krize, volio bih da napravimo tu distinkciju između ove krize i prethodnih kriza. Kad kažem prethodne krize, mislim prije svega na krizu COVID, krizu potres, gdje je državni intervencionizam u smislu povećanja državne potrošnje bio dovoljan. Pa onda ako je mjera možda neka bila i nedovoljna, pa se netko javio da nije dobio novaca, moglo se to popraviti sa nekakvim novim zaduženjem, novim deficitom i tako dalje. Međutim, u aktualnoj situaciji moramo te mjere provoditi doista ciljano, zbog toga što pretjerani državni intervencionizam ili bilo kako povećanje deficita izravno utječe i na inflaciju. Jel, dakle, mi možemo kratkoročno pomoći svima, zadužiti se jako puno, povećati jako puno deficit, mjesec dana će svi biti sretni i reći vlada je super, a onda mjesec dana nakon toga imamo inflaciju 30% i onda se traže nove mjere, a fiskalni prostor onda više ne postoji. Mi smo te situacije svjesni u potpunosti i moramo zbog toga biti oprezni i moramo, dakle, biti sigurni kada određene mjere budu potrebne, da ih donosimo ciljano, da nitko ne bude izostavljen, ali da ne bude uključen ni onaj kome te mjere ne trebaju i da taj fiskalni prostor bude adekvatan. I ne morate se brinuti, ja vidim da su pritisci su jako veliki, svi prijete štrajkovima, i zaposlenici, i gospodarstvenici, dakle svi prijete da će u jesen, odnosno najavljuju 9. i 10. mjesec, ako mjere vlade budu neadekvatne, izaći na nekakve štrajkove. Naravno, ja ne želim priječiti nikome legitimno pravo da na taj način iskazuje svoje mišljenje o politici vlade i tako dalje, ali mislim da ovo nije vrijeme za stjecanje nekakvih političkih poena, niti za stjecanje nekakve osobne koristi ili osobne promidžbe popularnosti. Ovo su teška vremena u kojima moramo doista svi zajedno pronaći načina da podnesemo dio ove krize i da stavimo glave na kup i donesemo rješenja koja su najbolja. Što se tiče fiskalnog prostora, ako utvrdimo, dakle do kraja godine, da postoji nekakav prostor koji je neiskorišten, mi ćemo taj prostor definitivno iskoristiti. Dakle, ako mi odgađamo nekakve mjere, nemojte misliti da je to odgađanje kako bi akumulirali nekakva sredstva i prikazali da dobro vodimo proračun, ja vam govorim, dakle, sa osobnog aspekta, to nije zbog toga, nego ćemo taj prostor doista iskoristiti maksimalno i ako ostane nekakav višak sredstava, mi ćemo ga pred kraj godine raspodijeliti. Ali ne možemo se dovesti u situaciju da potrošimo sve novce i da se onda jave određeni problemi i da onda ne možemo adekvatno reagirati. Samo što računi stižu već od 9. mjeseca, ne od kraja godine. Sve jasno, mi ćemo reagirati, dakle, adekvatno s obzirom na tu situaciju. Vidjeli ste, dakle, činjenicu da su se i lokalne jedinice javile kao potencijalni gubitnici, naravno u ovoj krizi, mislim, svi smo gubitnici, ali kao institucije, naravno njihove proračunski, izvanproračunski korisnici koji se također suočavaju sa poteškoćama. Želim isto tako da se jasno zapravo komunicira od samoga početka da neće biti sigurno dovoljno sredstava da se svima pomogne. To mora biti ljudima jasno. Dakle, mi ne možemo pomoći i svom stanovništvu, i svim poduzetnicima, i svim institucijama i ponašati se kao da inflacije nema. To ne možemo napraviti, to nijedna država nije napravila. Tako da, u smislu povećanja nekakvih cijena, mi to nećemo moći ograničiti. Građani i gospodarstvenici moraju znati da su vremena teška, da moraju i sami pronalaziti određene načine kako će tome doskočiti, dakle, kroz obnovljive izvore energije, kroz nekakve uštede i tako dalje. Malo je sa podsmijehom dočekivano one naše preporuke i preporuke praktički koje su donošene na razini drugih zemalja članica Europske unije u smislu štednje energenata, ali čini mi se kako se približavamo jeseni da ljudi postaju svjesni toga i da znaju da je to jedino,
jedino moguće rješenje. A vlada, dakle ministarstvo financija, će iz proračunskih sredstava pomagati upravo onim skupinama koje su najugroženije, jer novaca za sve nema. Kada već govorimo o tome kome će se morati pomoći, a i sami ste spomenuli jedinice lokalne samouprave, hoće li djeci sada kad krene u škola biti hladno u tim školama, jer lokalne jedinice očito upozoravaju da nemaju novca za tako skupe režije i postoji li mogućnost da zbog toga vlada ili pomogne ili prebaci nastavu online? Vrlo je jednostavna tu situacija. Ja se nadam da neće nikome biti hladno. Međutim, činjenica je da, dakle, kad govorimo o lokalnim jedinicama, o javnim institucijama općenito, ne postoji nekakav instrument stečaja, bankrota. Dakle, lokalna jedinica čak sama po sebi prema našem zakonu o stečaju ne može biti, dakle, ne može se nad njom provesti stečaj. Tako da nitko neće biti tu uskraćen na način da, ne znam, dođe do određenih zatvaranja ili bilo što drugo. Pitanje je samo mehanizama na koji, putem kojih će vlada preuzimati te određene terete. Jel, dakle, tu moramo priču osmisliti na način koji će biti adekvatan, a situacija se iz dana u dan mijenja. Jel, dakle, mi smo osmislili nekakvu pomoć za najugroženije, naravno, međutim, s obzirom na nove okolnosti koje se pojavljaju, moramo biti adaptabilni i na neki način ugrađivati i ta očekivanja u naše politike. Evo. Nisam shvatila, hoćete pomoć onda školama ili ne? Na koji način će se riješiti problem grijanja? Mislim, školska godina kreće za 15 dana. Dakle, institucijama u javnom sektoru će se morati omogućiti stabilno poslovanje. Dakle, nastavak svih poslovnih aktivnosti koje su imali do sada, u kojem obliku, na koji način, ne bih volio da iznosim sada bilo kakve preuranjene mjere, jer na taj način, dakle, to nismo ni komunicirali. Jel, dakle, da li će biti veći razvoj, da li će se ljudi na neki drugi način, dakle, ostvarivati određene uštede, to moramo vidjeti, ali, dakle, nitko ne mora strahovati, škole će biti, institucije će sve normalno raditi. I situacija kod nas nije ništa drugačija od situacije u bilo kojoj državi članici Europske unije, čak bih rekao da se mi bolje od brojnih drugih država nosimo sa ovom situacijom i ono što sam i najavljivao, dakle, u kontekstu nekakvih preuranjenih poteza gdje bi se nudile nekakve široke potpore svima, ne selektivno, horizontalno, to bi bio jedna kratkoročna mjera koja bi bila svakako krivo usmjerena i možete vidjeti sada već da su određene države koje su takve mjere poduzimale, sada polako reteriraju, shvaćaju da ne mogu pomoći svima, shvaćaju da je fiskalni učinak toga prevelik i shvaćaju da su takve potpore, dakle, horizontalne, neučinkovite. Na kraju krajeva imali ste i nedavno i smjernice, dakle, Međunarodnog monetarnog fonda i Svjetske banke koje su išle u tome smjeru, mi smo to najavljivali, dakle, već od 15.7. da ćemo upravo ići sa takvim mjerama i da nećemo moći horizontalno pomagati svima, dakle, u potpunosti. Evo, i samo u kontekstu svega ovo o čemu ste i sami govorili posljednjih desetak minuta, postoji li zapravo gori trenutak za ulazak u euro? Ogromna inflacija, ogromna neizvjesnost, euro je praktički jako slab trenutno, slabiji od dolara. Je li nam se mogao dogoditi gori trenutak za ulazak? Gledajte, ja općenito nisam sklon kontinuiranom propitivanju takvih odluka. Mi smo donijeli odluku da ulazimo u Europsku uniju, donijeli smo samim time i odluku praktički o prihvaćanju eura, odnosno ulasku u eurozonu i naravno uvijek će biti nekakvih izazova i uvijek ćemo moći propitivati da li je bio gori ili bolji trenutak, međutim mislim da odluke koje smo donijeli trebamo provoditi konzistentno i trebamo se sa određenim izazovima znati nositi, a ne, dakle, stalno to propitivati, pa čak ni u javnom prostoru destabilizirati, dakle, općenito političku situaciju i klimu, plašiti ljude i na bilo koji drugi način izazivati nezadovoljstvo, jer za to doista nije vrijeme. Evo, hvala vam lijepo.